Thank you.
stvarno slavite, da stvarno uživate. I to je baš jako lijepo i baš nagrađujuće. Yeah.
spojiš naše misli, da spojiš naše srca, da možemo stvarno tebe slaviti, da ne razmišljamo o uželjenim stvarima koje su u ovom trenutku manje važne. Da ne molim te mir i baš ono sadranost da ali to Bože i kad su sve ove situacije, kad je tehnika kakva je i kada zeza i kad pjesme nisu gore, a trebali bi biti, mi znamo da je to sve manje važno i da je važno kako je naše srce prema tebi. I molim te da onako opet usmjeriš srce, onako što se sunce, kad to krene sunce, da tako naše srce onako okreneš prema sebi i jutro si da stvarno možemo slaviti, da više od onome što pjevamo. I da te proslavimo. Thank you.
koje mi neko iskustvo koje je doživio ovaj tjedan, ovaj vikend. Možda nešto novo što ste naučili, nešto što vas je ohrabrilo. Ono, budite slobodni, dođite tu s nama naprijed i podijelite. Program. I tu
su me izbjegavali moji vršnjaci, bacali me na skalinama, izguravali, micali i ja sam se zatvorila. Zatvorila sam i ono, uvijek sam se nadala kad pođem u srednju školu, da će sve biti u redu. Je, bilo je. I dobila sam dvije najbolje frenice i doma mi smo se družili da sam to ne govorim. I kad je završila škola, ta najbolja frenica s kojom sam sve dila i kojom sam dala i besplatnu haljinu za maturu i trudila sam, dala sam sve o sebe, ono, ona mi je zabila leđa. Leđa u moru leđa, to je za mene bilo ono, totalno, gotovo. Jer nisam osjetila ljubav među vršnjacima, ni među muškim, ni ženskama. To je bilo užasno. I ja sam, imala sam jednu udrugu koja je Riječ života iz Zagreba. Mi smo isti kad sam bila mala, ali nisam ništa razumjela. I oni su me podupirali, Viki, Bog ima za tebe plan, a ja me ljutito, ma pusti me čovječe, kakav je to plan, kad mi cijeli život ono, totalno u crnjaku i ne voli me ljudi, ne voli me ni ovaj svijet, što ću uopće živjeti ovdje? Zašto ću živjeti? I dobro, i došla sam do Litice, i gledam Liticu, gledam sebe, gledam Liticu, gledam sebe. Hoću skočit. I nešto mi govorila, Viki, nemoj to učiniti. Viki, nemoj to učiniti, imam plan s tobom. Ti si ovdje rođena sa razlogom. A ja kažem, koji je to razlog? Kad mi ne pokazuješ, ništa mi ne pokazuješ. Ono. I ja sam, i onda mi da nemoj to učiniti, nemoj to učiniti, dobro, ja sam sila ljutito, sam sila i rekla sam ono, dobro Bože, što hoćeš, ajde sad mi reci što hoćeš. Dobro, i onda ne mi ništa rekao, da to će sve jasno, nego me samo mirio, utihnuo. Ja sam kao, dobro Bože, hvala ti, sad ćemo ovako Bože, dajem ti, dovedi mi jednu osobu, koja će svjedočit o tebi i da ja to povjerujem i da dan predam tebi život. I došla nakon mjesec, ono jedan mjesec, došla je ta osoba i ja sam povjerovala i dala život Bogu i mogu vam reći puno je ljepše. Puno je ljepše, evo, meni mama ima rak. Sada smo prije 3 mjeseca da je metastazirao na jetru, znači jako loše vijesti i da možda neće moć obrisati. Ja sam rekla, Bože, uzam se u tebe, vjerujem u tebe, evo sam s tobom sam. I ja govorim, Bože, evo, molim te da malo se može obrisati, meni malo treba, nema veze šta imam 20 godina. Onda gore reci odrasta, ja kažem, nema malo veze šta sam odrasta, ti mi još trebaš, pogotovo mom bratu od 13 godina, on je još mal, još u pubertetu, to je ono, za muške, bum. I ne mogu da ja kontrolirat, no ne može ni moj kontrolirat, ali dobro je. I nakon toga, mama me zove, Viktorija, ja se mogu berisati. I nadam se da će sve biti, evo, trebala bi se sutra operirati. I ja vjerujem i evo potiče vas da se molite za moju mamu da snagu i sve to. Hvala, evo, to je moje što sam vam ja htjela reći. Ali evo, još vas jedan put samo. Čitajte Bibliju, proučavajte i neka vam bude u slici Bog kako je umro za vas. Eto, Bog. I drago mi je što sam vas izgledala. Hvala, Viktorija. Ja i Viktorija, mi smo si u petak vidjeli, mislim, prvi put u životu. Ja sam znao da Viktorija ima posebna priča. I kad Bog radi na nama, to zavidi. I neke stvari nisu lako u životu, ali oni oblikavaju naš karakter, i budemo više kao Isus.
I najdraži ljudi koji ja znam u životu, to su ljudi koji su prošli teške neke stvari. Ovo je šminkari koji se danas misli šminkati ovako, klumit nešto. To je prazno srce, prazno srce. I to je veoma dosadno. Ali mislim, tamo gdje Bog radi na našim srcima, to je nevjerojatno. Ja bih se pomolio za mama od Viktorija i za taj, te operacije sutra. Kako se zove mama? Silvana. Gospodine, hvala da je Viktorija tu s nama i da je ona podijelila svoje priče s nama, gospodine. I hvala sa sve što je bio u njenom životu. Znamo da nije bio lako, gospodine, ali to je bio nešto što si ti koristio da oblikovaš, gospodine, srce od Viktorija i da se ona spasi i da ima vječnost s tobom. Ovaj svijet nudi toliko prazno, gospodine, i nažalost je neki tu među nama vjeruje da ovaj svijet ima nešto dobro za nuditi. To je nažalost sve laž i sve prevara, gospodine. I molimo se sa mama od Viktorija, sa Silvana, da ti vodiš ovaj operacije sutra, gospodine. Ti znaš, jer ona želi, treba dalje živjeti, ti znaš, gospodine, sve. Ja želim to predati u tvoje ruke, gospodine, da ti sutra učiniš to što je tvoja volja. Da se ti proslaviš, gospodine. I da ti vodiš te doktore koji to učini. Hvala, gospodine, da si ti tu s nama i da osjetimo i tvoj duh i tvoja prisutnost, gospodine. I slava tebe za to. Amen. Hvala, Viktorija. Onako nekad je lakše, nekad je teže reći Isusu i reći Bogu divan si, kako divno tvoje ime, kako sve super i kako te obožavamo. I nekad stvari iskreno super na kraju dana i sve bude dobro i onda je lakše pjevati. Divan si, krasan si, volimo te, obožavamo te. A ponekad stvari ne ispadno dobre, nego ispadno tužne i teške i da ne kažem takve. Ali tad smo pozvani da ga slavimo i da mu kažemo da je divan. I onako možda naše srce to ne osjeća. I ok, ako ne možemo u tom trenu pjevati divan si, krasan, i u mom životu je bilo trenutka gdje sam ono stavila tamo i rekla, što će ovo pjevat bez veze. I to je ok, i to Bog prihvaća, prihvaća sve. Ali pjevajmo ovo kako ti ne bi njegovo. Ako se osjećate, pjevajte, ako ne isto dobro, znajte da će on uvijek uvijediti u vašem srcu. Kada ćemo opet moći pjevati. Oh,
Viktorija, ne znam di si, ali svaka čast. Zadnji put sam plakao na svom obraćenju, tako da... Stvarno si me dirnila. Bavi se poslom, di mora biti hladan kao šprica i ja sam uvjeren da vidim mrtvog čovjeka ili ne znam šta, da ne može se ništa. Ali ovo me danas slomilo. Nema veze, si jak, slab, muško ili žensko, možeš dignit 200 kila na benč, ali emocija je zeznuta stvar, tu te lomi, tu nema šta. Želim te ohrabriti, nadam se da si našla tu ohrabrenje među ovim mladima ovdje, među braći i sestrama i ono najbitnije je da imaš ohrabrenje u Kristu. Viktorija, bit ćeš u našim molitvama i javi se šta god treba, bilo kakvo ohrabrenje i pomoć. Eto. Toliko od me. Hvala, Alen. Jer ima još jedna pjesmica. Ovako lijepa mala plakati, tako. Mene to isto super. To rijetko radimo, ali mislim da ima neke trenutke kad je ovako pravo vrijeme za to. Gospodine, da si ti taj princ mira koji je došao na život i da si ti nas pomirio s Bogom. Hvala Isuse da si ti umro na križu za nas. Hvala da si tamo platio za naše grijehe, Gospodine.
I hvala da ti kažeš ko vjeruje u tebe ima vječni život. I mi vjerujemo tebe, Gospodine, i tome što si ti učinio za nas. I hvala, Gospodine, za ovaj zajedništvo gdje smo osjetili tebe, Gospodine, i tvoj duh među nama. Hvala, Gospodine, da si ti nas vodio i za sve što je sad bio, Gospodine, što smo čuli. Hvala i slava tebe, Gospodine. Amen.